gospodin, omogućili nam da se okupamo u ovakvom lepom broju. Pozdravljam gostje Slovenije, pozdravljam ekipu Cedevite, Đušica, Međimurja, Čakovca i naravno naše domaćine Gravča. Želim svima da se ugodno osjećate u našem malom mjestu, u centru svijeta. Želim vam ugodan boravak u dvorani. Svima želim puno sreće na turniru, da prođu jednu fair play druženju i da bude uspješno za sve igrače. U ova dva dana u Ludbregu da pokažemo ono što smo radili svih ovih dana, mjeseci i godina sa trenerima, da bude to lijepa prezentacija košarke i jednog dana možda da se opet okupimo za koju godinu pa da opet odigramo neku možda starijem uzrastu. Hvala još jednom svima što ste došli u Ludbreg, omogućili nam ovu lijepu manifestaciju. Još jedan put svima želim uspješan turnir i uspješnu igru. Hvala lijepo. Thank you.
Se devita je uvjerljivo pobjedila sa rezultatom 51:8.